9.12.1531. godine. Meksiko, Guadalupe, brdo Tepejac. Jedan urođenik Indijanac hoda podnožjem tog brda i vidi jedno svjetlo, nebesko svjetlo. Vuče ga da dođe gore i vidi jednu osobu čudesne ljepote. Padne na koljena pred njom i pita je: Gospođo, tko ste vi? Znate koji je odgovor glasio? Ja sam djevica Marija, majka istinitog, živog i pravog Boga, stvoritelja ljudi i gospodara neba i zemlje. Ja sam majka svih onih koji me vole, koji me mole, koji me zazivaju, pouzdaju se u mene. I zato ti kažem, sine moj, neka te ništa ne uznemiruje i ne plaši. Ne boj se bolesti, ne boj se nevolje. Nije li dovoljno da si u mom srcu i u mom zagrljaju, što ti drugo treba? Kad si u Gospinom srcu, kad te Marija zagrli, kad si on vjerno poslušno dijete, ništa ti više ne treba. Znate zašto se Gospa ovako objavila? Jer povijest južnoameričkog kontinenta od tog trenutka nikada više neće biti ista. Idolopoklonički narodi koji su žrtvovali svoju djecu, koji su častili sunce, koji su častili drveća, ne znam ni ja što, životinje, od tog trenutka počinju častiti živoga Boga. A vidite, mi danas grcamo u idolopokloničkim činima jer ga nismo upoznali. Kad ti pošalje duha istine, kad ti Duh Sveti zahvati srce, ljudi, znate li koja je to vatra? Ništa ti više ne treba. Zbog te vatre sam tu s vama kao svećenik. Znak. Gospa ostavlja znak u Meksiku. Čudesna slika na ogrtaču Indijanca. Znanstvenici šute, ne znaju je objasniti. Naslikana bojom koja nije s ovog svijeta. Naslikana od materijala koja nije s ovog svijeta. Na ogrtaču koji ima vijek trajanja 30 godina, već 523 godine stoji. Ogrtač ima temperaturu ljudskog tijela. U zjenicama se vidi trenutak kada on pada pred nju. Ne znaju kako. Ko je to naslikao prije 492 godine? Nebo